Počeo je 18. po redu Vukovarski filmski festival, i to u pravom hollywoodski glamuroznom stilu. Po prvi puta otvorila su ga dva hrvatska uratka, a prvi od njih bio je animirani film Šuma Striborova redateljice Ane Despot, prikazan prigodom obilježavanja 150. godišnjice rođenja Ivane Brlić-Mažuranić, ujedno i diplomski rad mlade redateljice. Od kad sam upisala diplomsku godinu na animiranom filmu, znala da želim raditi Šumu Striborovu Ivane Brlić-Mažuranić, bez obzira što je to ispao jako jedan težak pothvat, koji sam radila godinu i pol dana, ali na kraju sam presretna i sa rezultatom, prepočašćena da se prikazuje na Vukovar Film Festivalu i da ga otvara, i to baš u 150. godini Ivaninog rođenja. Drugi prikazani film na otvorenju bio je crnohumorni thriller Frka, a koji je snimila ekipa s Osječke akademije dramskih umjetnosti. Već je osvojio simpatije na ovogodišnjem Pulskom filmskom festivalu, gdje je bio drugi najbolje ocijenjeni film od strane publike. Jako sam sretna što otvaramo 18. Vukovar Film Festival Mi mladi sa filmom Za mlade o mladima. Frka je jedan onako napet krimi film sa elementima humora, što će sad evo i veliko brojna publika imati priliku i vidjeti. Radi se o jednoj noći, petero mladih upada u razno razne situacije i pokušavaju riješiti probleme koji su na izgled onako nerješivi, a uspiju li, to ćete vidjeti. Direktor Vukovar Film Festivala Darko Puharić istaknuje kako je ovogodišnje 18. izdanje veće u svakom smislu riječi od prošlogodišnjeg, i prije početka festivala prodan je veći broj ulaznica, traje dan duže nego prošle godine i na dvije lokacije više, a prikazat će se sve ukupno 44 filma, od kojih će ih čak 35 biti dijelom službene konkurencije, među kojima su i pobjednici festivala u Berlinu, Kanu i Veneciji. Ponosni smo na ovaj rekordan broj filmova u konkurenciji. Znači, imamo 19 igranih filmova i 16 dokumentarnih. To je u povijesti festivala najveći broj prikazivanja u konkurenciji. Isto tako, situacija da u Sinestaru u Vukovaru imamo 10 oskarovskih projekcija, znači kandidati podunavskih zemalja za Oskara. Umjetnički direktor festivala Daniel Rafaelić kazao je kako se pri odabiru filmova vodio ne samo njihovom umjetničkom vrijednošću, već i atraktivnošću za vukovarsku publiku. Film je univerzalan i ono što je lijepo kod njega, da on zapravo dopire do najvećeg broja ljudi, jer govori univerzalnim jezikom. I zato morate na neki način imati obavezu prikazivati filmove koji su umjetnički vrijedni, ali i koji su rađeni za publiku, da ih publika razumije. Ne možete na filmskom festivalu prikazivati filmove koji su samo vama dragi i niko ih ne razumije. Prikazujete ih prije svega prvenstveno zapravo za lokalnu zajednicu. Tako da sam se vodio cijelo vrijeme idejom da filmovi moraju komunicirati sa Vukovarcima i Vukovarkama, jer se festival radi za njih. Upravo to, moraju biti relevantni. A ove podunavske zemlje imaju tu neku, čini mi se, kvalitetu da u svoje filmove ugrade neke teme kojima se i naše društvo bavi. U okviru festivala održava se i VFF Akademija, edukacija za mlade filmske talente pod mentorstvom vrhunskih stručnjaka u kojoj sudjeluju polaznici iz 5 europskih zemalja. U subotu filmofile očekuje i posebna poslastica, dokumentarni film Memorija jedne generacije, Ratni radio Vukovar, redateljice Biljane Čakić. Filmskim festivalom iznimno su ponosni u Vukovarskoj gradskoj upravi. Možemo reći da naše očekivanje će biti ispunjena i možemo reći da Vukovarski filmski festival je krenio svojom novom uzlaznom putanjom. Mjesta za večeras se traže, stolica više, a ne samo za večeras, nego kroz svih 5 dana, ali uistinu Vukovarski filmski festival u grad Vukovar je donio u onom prvom redu filmove, ali i zabavu, druženje, pozitivu. A uz gore navedeno te kvalitetne filmske premijere, otvorenje 18. po redu Vukovarskog filmskog festivala donijelo je i veličanstveni vatromet uz glazbenu pratnju učenika glazbene škole Osnovne škole Dragutina Tadijanovića.